htio sam dati medijsku izjavu vezano za ovaj učinični događaj, posljedice vezano za ovu svičku mjeru, zabrane i poštavanje radu poliklinike i ravnateljici poliklinike. Kao prvo želim reći jasno i glasno da mi kao gradska vlast i ja kao gradonačelnik u svakom slučaju protivimo se ovakvoj praksi da bilo koja gradska ustanova, bilo koje gradsko poduzeće, bilo koji gradski ured medijski putem traži zabranu izvještavanja, kritičkog izvještavanja, kritičkog pisanja o radu neke ustanove, gradske ili institucije. Naravno, postoje uvriježene prakse, ako se nekog osobno okleveta, postoje privatne tužbe, postoje sudski postupci u kojima se to dokazuje. Međutim, ova situacija da je neka gradska ustanova tražila privremenu mjeru zabrane pisanja kritičke toj ustanovi i o njenoj ravnateljici je, koliko ja znam, presedan. To se nikad nije dogodilo niti da je gradska ustanova to nekad tražila, niti koliko znam, ne znam da je bilo ovako isto tako i presuda. To isto tako je drugo pitanje, koje je onda pitanje na nacionalnoj razini i uopće pravosuđa, a ne pitanje grada Zagreba. Ono što kažem, želim jasno i glasno reći da mi kao osnivač gradskih ustanova, gradskih poduzeća, i to je poruka svim ustanovama u kojima je osnivač grad Zagreb, nikako ne možemo podržavati ovakve stvari, dakle će protivno se ovakve praksi. Drugo, ono što želim reći jest da s obzirom na ove okolnosti i kako bi se dalje vidjelo o čemu se sve ovdje radi, ćemo smijeniti na najkraćem mogućem roku upravno vijeće, to je članove upravnog vijeća koji su u upravnom vijeću poliklinike ispred grada Zagreba, odnosno mene kao gradonačelnika, te ćemo isto tako najkraćem mogućem roku imenovati nove članove upravnog vijeća. Treće, ono što želim reći jest da smo prije nekoliko dana tražili od gradskog kontrolnog ureda da provede internu kontrolu poslovanja poliklinike. To je ono što kao grad Zagreb možemo, to je ono što imamo u svojoj nadležnosti, kako bi se tu eventualno razjasnilo da li ima ikakvih nepravilnosti. I mislim da je to svima u interesu, pa i samoj poliklinici i samoj korisnici poliklinike. Četvrto, pozvao bih Ministarstvo zdravstva da napravi stručni zdravstveni nadzor nad radom poliklinike, jer je to ono što je u njihovoj nadležnosti. Ja ne mogu ulaziti u stručne rasprave o metodama kojima se poliklinika bavi i da li je to bilo nekakve nepravilnosti vezano uopće za klinički i zdravstveni rad poliklinike. To je nešto u ingerenciji Ministarstva zdravstva i mislim da je isto tako svima u interesu, pa i poliklinici kao gradske ustanove, da bi dalje normalno funkcionirala i radila, da se to raščisti. To je u svakom slučaju, i kažem, u interesu svima i tako posebno kad govorimo o zaštiti djece. A da li ima jedan podatak nepravilnosti? Pa da, to smo tražili na temelju medijskih napisa kako bi se vidjelo da li to ima ikakve nepravilnosti u poslovanju. Jer to je ono što je naša nadležnost u gradu Zagrebu. Mi možemo imati internu kontrolu od strane gradskog kontrolnog ureda prema poliklinici da se vidi da li ima nekih nepravilnosti u poslovanju. Ja tu ne ulazim da ima, ali mislim da je dobro da se to raščisti. Gradske institucije stalno bivaju različite pritužbe na rad različitih gradskih ustanova i gradskih poduzeća od strane građana. To je nešto što se odgovara, provjerava i tako dalje, i to je nešto što je uobičajeno. Ono što nije uobičajeno je ova situacija da, i ponavljam, ja mislim da svaka gradska ustanova, čije se interese ja isto tako dužan štititi, mora biti izložena određenoj javnoj kritici. Znači, mora moći odgovoriti na javne kritike argumentima. Ako pređu se granica na razinu osobnih kleveta, za to postoje privatne tužbe. Međutim, kada ide se u ovu situaciju se koristi ovršni zakon i traži se privremena mjera, odnosno sudska zabrana da se uopće uništava u nekoj instituciji, to nikako nije nešto iza čega možemo stajati i to je nešto čemu se apsolutno protivimo. I ovo je poruka sad svim gradskim ustanovama i gradskim poduzećima, ukoliko bi tako nešto palo na pamet. Ja definitivno nisam imao nikakvih saznanja o tom sudskom postupku da se on pokrenuo i da jesam sigurno se s time ne uslažio. Dozvolite mi da, budući da nije u Zagrebu, volio bi u sadržaj tog razgovora da sada još ne smjena zapravo upravnog vijeća prema tome da se Buljan Pandor smjeni.
Znači, ono što, znači, gradonačelnik ne smjenjuje niti imenuje ravnatelja. Pa dobro, ali vi ćete smijeniti upravno vijeće. Ono što je prvi korak je smjena upravnog vijeća, kako se upravo svijetu vijeće, novi član upravnog vijeća razmotrili cijelu situaciju, svu dokumentaciju i na kraju donijeli odluku o pa i o, isto tako i o ravnateljici. Jedno obvezno...